Dobar dan. Trebao bih Maju Horvat. Dobar dan, ja sam. Izvolite. Ja sam Josip Valjić. Rekli su mi da kod vas mogu ugovoriti životno osiguranje. Naravno. Sjednite. Što vas zanima? Htio bih osigurati svoju kćer. Vidio sam da za djecu nudite osobne rente. Tako je. Na taj način svome djetetu možete osigurati stipendiju za školovanje. Kako funkcionira osobna renta? Vi odredite koliku će rentu i koliko dugo primati vaša kćer. Na temelju toga se izračuna vaša premija koju možete uplatiti jednokratno ili u ratama. Renta se može početi isplaćivati najranije nakon 14. rođendana vaše kćeri i može trajati najviše 10 godina. A što mi vi preporučujete? Većina se ljudi odlučuje za rentu tijekom studija. I još nešto. Uz mjesečnu rentu vašu će se kćeri svaki mjesec isplaćivati i udio u dobiti. Zvuči izvrsno. Znači osobna renta. Tako je.